moramo znati da danas doista nema, posebno u globaliziranom svijetu, ni kvalitetnog sveučilišta, ni kvalitetne znanosti, bez međunarodne suradnje, bez razmjene znanja i iskustva, bez cirkulacije mozgova. Zato mi je posebno drago da i danas na sajmu stipendija kao zemlju partner ovogodišnjega sajma imamo Njemačku, koja je, kao što znate, jedna od najtraženijih destinacija za usavršavanje kako naših studenata, tako i naših nastavnika i nenastavnog osoblja, posebno i kroz programe Europske unije kao što je Erasmus. Kao predstavnik, znači, Grada Rijeke, meni je iznimno zadovoljstvo biti danas ovdje. Mi smo petu godinu za redom partneri, pokrovitelji, donori, donatori, kako god to nazvali. Smatram da ova inicijativa zapravo ili događaj koji već 20 godina eto, ide u Zagrebu, petu u Rijeci, iznimno kvalitetna, iznimno važna. Negdje stalno slušamo i u predizbornim razdobljima, ali inače o društvu znanja, o potrebi za dobrim i kvalitetnim obrazovanjima. Mislim da je u trenucima i u kontekstu u kojem živimo stipendija jedan iznimno značajan podupiratelj nastavka, odnosno završetka školovanja. Ono što mislim da je posebno važno, još malo da se vratim na današnji događaj, je zapravo mogućnost studentima da saznaju za različite prilike mobilnosti i prelaska iz sveučilišta na kojem se trenutno nalaze, možda na neko drugo sveučilište, na neki drugi grad i u neku državu drugu, s obzirom da se radi o mogućnosti da se putem razmjene iskustava, razmjene znanja dobije jedna vrijednost koja, ja bih rekla, je u budućem životu, kako onom osobnom, tako i onom poslovnom, neprocjenjiva. Mi smo prije svega u Hrvatskoj, ja bih rekao, još na jednoj relativno primitivnoj razini razvoja stipendija, sustava stipendija. Ne tako da ja očekujem da će se sustav stipendiranja u godinama koje su pred nama intenzivno razgranati i da će se razvijati dodatno cijela paleta ponude, prije svega fokusirana na talente i onog što fali, što je potrebno u suradnji sa industrijom, dakle ne samo kao inicijativa države i javne i lokalne uprave, nego i inicijativa poduzetnika koji žele pokrenuti poduzetničku industrijsku aktivnost u ovim našim prostorima. Tako da ja mislim da ne treba brinuti za budućnost ovog sajma, da treba brinuti kako će se sve to odraditi, a ono što vidim, što bismo mi svi trebali odraditi na ovim našim prostorima, što je i pitanje uloge sveučilišta i gradova, županija, ali prije svega i politike, kako razvijati industriju, kako očuvati društvo, kako štititi prirodne resurse. Naravno, osim ulaganja u talente, treba pružiti priliku svim građanima za dodatno obrazovanje, dakle cjeloživotno obrazovanje. Dobar komad cjeloživotnog obrazovanja se mora odvijati kroz sustav stipendiranja. Mi to pogled još nismo ni otvorili, a to je sve ono što nam dolazi i što nas čeka.